Posebno mi je čast i verujte uzbuđenje što se ovde nalazim da ovom danu koji je važan za čitavu Srbiju, čitav srpski narod, a pogotovo za ovaj kraj, promovišem otvaranje ovakvog, ne samo lijepog, nego elegantnog autoputa, koji nije samo laganje novca ili radna mjesta. Ovo je nacionalna i civilizacijska promjena za ovaj kraj i doprinos Srbije. Želim da kažem da političari i oni koji rade javne poslove vrijede onoliko koliko ostavi za sebe. A gospodin Vučić, ovome što čini njegovi saradnici i vlada, kada se okrenu, mogu da vidu niz kilometara iza sebe, niz objekata, škola, vodovoda, svega onoga što diže standard Srbije i što znači doprinos i jačanje našeg uvjerenja, našeg nacionalnog ponosa. Republika Srpska je zagledana u Srbiji, želi joj sve najbolje. Želi njenu moć, želi njenu snagu. Znamo da bez Srbije nema razvoja ni stabilnosti ovog čitavog regiona. I jesmo, uvijek smo zajedno i bit ćemo zajedno. I nikada nismo bili više zajedno kao sada, zahvaljujući predsjedniku Vučiću koji nije prestajao da se interesuje za probleme koje imamo i da u okviru svojih poslova da doprinos. I ja mogu da svjedočim o tom. Mislim da sam ja jedini pravi svjedok za to. U svakom slučaju, želim uspjeh Srbiji, želim je moć. Živjela Srbija i živjela Republika Srpska.